Ako primijetimo da djeca do 2,5 godine ne izgovaraju niti jednu riječ, to je već signal da bi roditelji trebali potražiti stručnu pomoć. Znači, tad bi se dijete već trebalo da odvede pedijatru, da pedijatar pregleda dijete, da vidimo znači da li je to jednostavno kašnjenje koje je uzrokovano nečim što čega se mi ne trebamo da bojimo, ili je to već nešto ozbiljnije na čemu bi mi već trebali da krenemo da radimo. Tako da otprilike sa 2,5 godine bi se trebalo već dijete odvesti pedijatru, kažem, ako nema ni jedne riječi. Međutim, ako dijete ima jednu, dvije, tri ili barem do 10 riječi, to možemo tolerisati otprilike do neke 3. godine. Međutim, u 3. godini, ako već djeca nemaju ništa razvijeno više osim tih 10 do 10 riječi, i to je razlog da se brinemo i opet bi trebalo da posjetimo pedijatra koji nas naravno upućuje dalje onda. Kako bi se što bolje stimulirala djetetova govorna komunikacija, važno je da uz logopeda u terapiji aktivno sudjeluju i roditelji, odgajatelji ili učitelji, a korištenje telefona, tableta te gledanje crtića na stranim jezicima treba svesti na minimum. To je jedan jako veliki problem. Ja bih savjetovao svim roditeljima koji puštaju djecu više od sat vremena dnevno da se druže sa mobitelom ili sa bilo kojim drugim medijskim sredstvom, da to ne rade osim ako su oni u prisustvu. Što znači, medijsko sredstvo, primjer radi mobitel, laptop ili bilo šta drugo, može nama biti i od pomoći, ali ako mi interaktivno gledamo neki crtani sa djetetom, ali ako mi pustimo da samo dijete po cijeli dan ili veći dio dana bude sa medijskim sredstvom, to može imati jako velike posljedice, ne samo na govor, nego i na kompletnu socijalizaciju djeteta. Ono ne mora biti da je tako, izuzeci potvrđuju pravilo, ali u jako velikom broju slučajeva sigurno se dešavaju odstupanja. Ako ne u govoru, onda u socijalizaciji ili nečemu drugom. Ono što svi znamo jeste da su djevojčice te koje su ažurnije. Dječaci su lijeni, tako da im više treba vremena i da prohodaju, ali i da progovore. To je nama dječacima standardno. Znači, istina je da dječaci inače prema pravilu u većem procentu kasnije progovore i sporije im se razvija vokabular i rječnik i sve ostalo, prema statistici naravno. Ukoliko stvarno primijetimo, znači da dijete ima problema i da jednostavno ne dobijamo ono što želimo, trebamo pokušati da forsiramo malo više govor. Kako? Najjednostavnije nam je da pokušavamo što više predstaviti djetetu to kao potrebu. Znači, jer govor nama faktički jest potreba. Da nemamo potrebe, mi na kraju krajeva ne bi ni pričali. Dobro, mada i neko priča bez potrebe, ali to s druge stvari. A evo savjeta kako aktivirati dijete te ga ohrabriti da olakša svoje početke razvoja govora. Naravno, to ide do granice, nije nam cilj normalno da dijete krene plakati ili tako to, nego to uvijek pokušavamo do jedne umjerene granice, ali to moramo da radimo da bi djetetu izazvali malo jaču emociju, jer su emocije te koje izazivaju da govor što prije između ostalo krene. Za prvu vježbu možemo koristiti igračke, gdje ćemo uzeti tu igračku od djeteta i pokušati ga navesti da sam kaže šta želi. Jer što dosta roditelja ne zna, to je da govor dolazi kao zadnji. Šta znači kao zadnji od svih vještina? To znači da dijete treba da razvije jako veliki broj predvještina prije nego što uopšte krene da razvija govor. Tako da ako dijete nema razvijene predvještine, onda govor se... Nije da neće moći razvijati, moće se, ali će biti jako veliki problemi i odstupanja u govoru. Također, druženje sa drugom djecom može uveliko pomoći, kao i fizička aktivnost. Upis djeteta u vrtić može olakšati u govoru. Bitno je samo biti uporan i vježbati. To je osnovni cilj. Znači, nebitno da li su djeca predškolskog uzrasta ili su školska djeca, cilj je uvijek isti. Znači, cilj je da vježbamo i da težimo da određene elemente koje možemo u potpunosti da ispravimo, ispravimo u potpunosti, a koje ne možemo onda da dođemo do nivoa do kojeg je moguće doći. Ali u svakom slučaju od vježbanja se ne treba nikada odustajati.